Napadnuta su i druga sela i zaseoci, Nadioci, Pirići i Šantići, koji se nalaze u neposrednoj blizini Ahmića. Isti scenarij ponavlja se u općini Busovača. Artiljerija HVO granatira sela Jelinak, Merdani i Putiš. Dana 17. travnja 1993. vojnici HVO-a i džokeri ulaze u selo Lončari i pretresaju muslimanske kuće u potrazi za vojno sposobnim muškarcima i oružjem. Zapaljene su sve kuće i staje koje pripadaju muslimanima. Sve kuće su dakle u plamenu, kao i čitava sela Jelinak i Putiš. Žene, djeca i starci sabrani su na jednom mjestu, a zatim protjerani, a civili se premlaćuju. Dana 19. travnja dolazi red na selo Očehniće. Ubijaju se civili, među kojima ima i žena. Zapaljeni su svi muslimanski stambeni objekti. Posve ista taktika primijenjena je i u općini Kiseljak. Sve počinje sjeverno od grada, u periodu između 18. i 21. travnja 1993. godine. Napadnuta su sela Behrići, Gomionica, Gromiljak, Hercezi, Polje Višnjica, Rotilj i Svinjarevo. Selo Gomionica bit će ponovo napadnuto u lipnju. Zapaljene su kuće, uništene su džamije u Behrićima i Gomionici, a džamija u Gromiljaku oštećena je u požaru. Džamija u Višnjici je opljačkana. Zapaljene su brojne muslimanske kuće, a stanovnici protjerani ili odvedeni i zatočeni. Ovdje valja naglasiti da su neki odvedeni u kasarnu u Kiseljaku, gdje je zlostavljanje bilo učestala pojava, ali je još više ljudi, uključujući žene i djecu, odvedeno u selo Rotilj. Iz tog sela nije bilo moguće izaći, jer su hrvatske snage kontrolirale prilaze cesti, jer su snajperisti čekali u zasjedi kako bi spriječili svaki pokušaj bijega. Životni uvjeti bili su teški, muslimani nisu imali dovoljno vode i hrane i svi su bili nagurani u nešto muslimanskih kuća koje su ostale čitave. Zatočeni muškarci prisiljavani su da kopaju rovove, najčešće na liniji fronta, izloženi zlostavljanju. Mjeseca lipnja 1993. godine isti se zločini ponavljaju na jugu općine, u Grahovcima, Han, Ploči i Tulici. I ovdje dolazi do ubojstava civila, kuće su opljačkane ili spaljene, muškarci odvedeni u zatočeništvo, premlaćivani i prisiljavani na kopanje rovova. No da se vratimo na općinu Vitez. Tu valja također spomenuti napade na Vitez, a naročito na muslimanski dio grada Stari Vitez u travnju 1993. Napade na Stari Vitez u srpnju, napade na Donju Večerisku i Gačice u travnju i na Grbavicu u rujnu 1993. U vezi s tim napadima vijeće će ovdje naglasiti sljedeća tri elementa. Prvi element je pribjegavanje teroru. Tako je 18. travnja, na primjer, u blizini jedne džamije na rubu Starog Viteza eksplodirao kamion natovaren stotinama kilograma eksploziva. Prema navodima obrane, tu su akciju zamislili i proveli Vitezovi pod zapovjedništvom Darka Kraljevića. Drugi element je činjenica da su izvjesni napadi mogli predstavljati vojnu nužnost, kako vijeće podrobno naravno objašnjava u presudi. Na primjer, između sela Donja Večeriska i Gačice nalazila se jedna tvornica eksploziva. Ipak, ostaje činjenica da su i u ovom kontekstu muslimanski civili ubijani i protjerani i da su muslimanski domovi razoreni, a da nisu postojale okolnosti koje bi to opravdavale. Osim toga, promatrači se slažu da je napad na Grbavicu, za koji je optuženi priznao u ostalom da ga je organizirao, bio veoma dobro proveden. No razaranja koja su uslijedila opet nisu opravdana nikakvom vojnom nuždom. Treći je element da su prilikom napada na Vitez uhapšeni i zatočeni muslimani koji su bili istaknute političke ličnosti i intelektualci, kako je to konstatirao i jedan član promatračke emisije Europske zajednice. Najzad vijeće mora podsjetiti i na bombardiranje grada Zenice 19. travnja 1993. kada je nekoliko granata oko podneva pogodilo zonu koja nije bila ni od kakvog vojnog interesa, uzrokujući smrt brojnih civila. Uzevši u obzir sve okolnosti, čini se da je vjerojatnost da je za taj zločin odgovoran HVO prilično visoka. Ipak, vijeće smatra da mu dokazi kojima raspolaže ne omogućuju da utvrdi odgovornost optuženog za taj kriminalni napad.
l'accusé que nous allons. Sada ću govoriti o odgovornosti optuženog. Za sve ovo što sam upravo naveo, osim bombardiranja Zenice, kako možemo ocijeniti odgovornost optuženog? Za početak vijeće želi naglasiti dvije stvari. Kao prvo, optuženom se ne stavlja na teret da je sam počinio materijalne radnje koje čine osnovu za bilo koje od krivičnih djela koje se navode u optužnici. Drugim riječima, general Blaškić se ne tereti da je, na primjer, vlastitim rukama ubio nekog muslimana. Kao drugo, vijeće, razmatrajući krivična djela koja se stavljaju na teret optuženom, uzelo u obzir okolnosti koje su postojale u tom razdoblju, a naročito mogućnost da su muslimanske snage počinile zločine. S tim u vezi vijeće naglašava da je upravo vijeće željelo saslušati zapovjednike 7. muslimanske brigade, čije se ime često spominjalo u vezi s nekim od tih zločina. Ovdje se ne radi o tome da se za njih okrivi ova ili ona muslimanska jedinica, no vijeće smatra da su izvedeni dokazi o zvjerstvima počinjenim protiv hrvatskih civila i da počinioce tih zločina valja krivično goniti. Vijeće, međutim, i ovo je od izuzetne važnosti, želi osobito naglasiti da je neprihvatljiv argument kojim se jedan zločin opravdava drugim. Suštinsko pitanje koje se u stvari postavlja jest da li je s jedne strane general Blaškić naredio da se počine zločini ili na drugi način propustio ispuniti svoje obaveze nadređenog i s druge strane jesu li njegovi zločini počinjeni u sklopu rasprostranjenog ili sistematskog napada na muslimansko civilno stanovništvo. Optužen je naredio da se provedu napadi koji su doveli do krivičnih djela za koje je odgovoran, ili je barem pomagao i podržavao činjenje tih djela, a u svakom slučaju nije poduzeo razumne mjere koje bi omogućile da se djela spriječe ili kazne počinioci. Vijeće s tim u vezi mora reći da je, sudeći samo po dokumentima koji su podastrti vijeću, optužen je razvio znatnu aktivnost i po opsegu i po raznolikosti. Izvan strogo vojne domene, general Blaškić je poduzeo mjere koje su se odnosile kako na zaštitu civila, tako na upućivanje humanitarne pomoći i smještaj Hrvata i muslimana. Želim da ovo bude jasno. No, ta naoko intenzivna aktivnost jedva da prikriva stvarnost. Zapovjedi koje u vlastito ime upućivao svojim snagama i praznine u njegovoj kontroli kad je riječ o ponašanju njegovih vlastitih snaga. Analiza činjenica proturječi predođbi koju je pokušala stvoriti obrana o visoko profesionalnom častiku koji nikada nije naredio da se počine zločini, nego je naprotiv neumorno poduzimao napore kako bi ih spriječio ili pokušao ispraviti. Prijeđimo na vlast optuženoga. Znakovito je ukazati da je napetost između dvije zajednice neprestano rasla od svibnja 1992. do siječnja 1993. Ipak, jedine učinkovite mjere koje je poduzeo optuženi odnosile su se na uspostavu čvrstog zapovjednog lanca na cjelokupnom teritoriju za koji je bio odgovoran. Brojni nalozi koji su predočeni na raspravama više nego očito pokazuju da je optuženi želio učvrstiti kontrolu hrvatskih snaga u tom području kao i svoju kontrolu nad svim tim snagama. Već je 11. svibnja 1992. optuženi, na primjer, potpisao zapovjed prema kojoj, citiram, jedine legalne vojne jedinice na području općine Kiseljak jesu jedinice HVO-a. Istovremeno se, citiram, TO, teritorijalna obrana, na tom području smatra nelegalnom. Kraj citata. Osim toga, optuženi je tvrdio da je nastojao da dovede na profesionalnu razinu vojsku koja se sastojala od loše ustrojenih jedinica. Te zločine pripisao elementima koji su se otrgli kontroli ili koji nisu bili pod njegovim zapovjedništvom. Ako dokazni materijal potvrđuje da je general Blaškić doista nastojao izgraditi pravu, strukturiranu vojsku, time se zato ruši uvjerljivost hipoteze o nedostatku ili izostanku hijerarhijske vlasti. Naprotiv, informacije koje je pribavila kako optužba, tako i obrana, pokazuju da je optuženi imao namjeru intervenirati na svim poljima, obraćajući se svim raspoloživim snagama, uključujući, na primjer, u slučaju potrebe i civilnu policiju.
Analiza zapovjedi koje je primio, odnosno izdao, pokazuje da je general Blaškić zapovjedao svim snagama HVO-a, ali i drugim jedinicama. Osim toga, suprotno onome što je izjavio pred vijećem, zapovjedni lanac funkcionirao je na zadovoljavajući način. Koje su bile njegove snage i druge jedinice pod njegovim zapovjedništvom? Obrana je podastrla tablicu koja prikazuje odnose između različitih jedinica, a posebno činjenicu da vojna policija i izvjesne nezavisne ili posebne jedinice, kao na primjer vitezovi, nisu bili podređeni optuženom, nego izravno stožeru u Mostaru ili Ministarstvu obrane Hrvatske zajednice Herceg-Bosna. Ako su te jedinice pretpočinjene generalu Blaškiću za izvođenje konkretnih operacija, on im nije mogao niti izdavati borbene zapovjedi, niti protiv njih poduzimati disciplinske mjere, kako je on rekao. U svakom slučaju, general Blaškić nad njima je imao kontrolu tek od trenutka kad su rečene snage stavljene pod njegovo zapovjedništvo. Vijeće kategorički odbacuje ove argumente, a naročito semantičku raspravu o tome da, citiram, detaširana jedinica nije isto što i, citiram, ataširana, počinjena, odnosno pretpočinjena jedinica i obratno. Uzmimo na primjer Ahmiće. Prema argumentaciji obrane i objašnjenjima samog optuženog, vojna policija koja je optužen i okrivio za zločine počinjene u tom selu, pretpočinjena mu je tek 16. travnja 1993. u 11 sati 42 minute kad je primio izvještaj prema kojem se ta jedinica stavlja pod kontrolu generala Blaškića. Stvarnost je sasvim različita. To potvrđuje više dokaza. Kao prvo, general Petković je već 19. siječnja 1993. zapovjedio da vitezovi budu, citiram, u svakom pogledu, kraj citata, podređeni optuženom. Dapače, 15. travnja 1993. u 15 sati, neposredno prije nego što je sukob zahvatio središnju Bosnu, vitezovi i vojna policija pretpočinjeni su generalu Blaškiću temeljem zapovjedi tog istog generala Petkovića. Oko 17 sati popodne 15. travnja optuženi je, po vlastitoj izjavi, organizirao sastanak sa zapovjednicima vojne policije i vitezovima. Već je u 10 sati 15. travnja general Blaškić vojnoj policiji, vitezovima i brigadama HVO-a u operativnoj zoni uputio, citiram, zapovjed o borbenoj gotovosti, kraj citata. Tom se zapovjedi naročito traži od vojne policije da pazi da muslimanske snage ne prepreče magistralu Travnik Busovača. Dana 15. travnja u 15 sati 45 minuta general Blaškić se obraća brigadi HVO u Vitezu, Viteškoj brigadi kojom zapovjeda Mario Čerkeš, i 4. bojni vojne policije, te im između ostalog zapovjeda da postignu najviši stupanj borbene gotovosti, da organiziraju, citiram ponovno, sustav zapovjedanja po svim ešelonima i da budu spremni, citiram, da poduzmu obrambenu akciju, kraj citata. Dana 16. travnja u 1:30 ujutro general Blaškić izdaje borbenu zapovjed Viteškoj brigadi kao i nezavisnim jedinicama tvrtko. Tom se zapovjedi njima naređuje da okupiraju regiju obrane, blokiraju sela i spriječe svaki ulaz i izlaz iz sela. Konkretno se navodi da će u borbi sudjelovati snage 4. bojne vojne policije, snage brigade Nikola Šubić-Zrinski, brigada HVO-a iz Busovače, kao i snage civilne policije. Naređenjem se traži da te snage budu spremne da otvore vatru u 5 sati i 30 minuta. U 5 sati i 30 minuta napadnuti su Ahmić i brojna druga sela. U samo nekoliko sati, kao što znamo, ubijeno je ispaljeno oko 100 muslimanskih civila u Ahmićima i drugim selima, a zapaljeni su i deseci kuća. Tako je general Blaškić odlučio, naredio, poslao svoje snage, redovne snage HVO-a, nezavisne, odnosno posebne jedinice, vitezovi i tvrtko, jedinicu džokeri i snage vojne policije ili čak i civilne policije u napad na gradove i sela od kojih je većina bila nebranjena ili slabo branjena, a sve u cilju da se od Lašvanske doline učini hrvatski teritorij. Uzmemo zapovjedi koje je izdao general Blaškić za borbena djelovanja u zoni Kiseljak.
Optužen je ustvrdio da je odsječen od tog grada, da ima problema u komunikaciji, da to otežava pravilno funkcioniranje zapovjednog lanca. Još ću se vratiti na ovu točku. Dana 17. travnja 1993. u 9 sati i 10 minuta general Blaškić izdaje zapovjed brigadi HVO Kiseljaku da organizira okruženje izvjesnih sela i da preuzme kontrolu nad Gomionicom i Svinjarevom. Drugom zapovjedi izdanom 17. travnja u 23 sata i 45 minuta zapovjeda da se ta dva sela zauzmu i da se krene u napad i zauzimanje Bilalovca. Također piše zapovjedniku brigade da koristi vojnu i civilnu policiju za, citiram, čišćenje. To je riječ koju koristi general Blaškić. Za čišćenje terena. Optuženi želi biti siguran da će to čišćenje terena biti dobro provedeno, tako da u svojim zapovjedima pokušava podjariti trupe tvrdeći kako muslimanske snage u Zenici masakriraju Hrvate i gaze ih tenkovima. General Blaškić tu svojim ljudima povjerava povijesnu misiju. On kaže, citiram, imajte na umu da opstanak Hrvata u Lašvanskoj dolini ovisi o vašoj misiji. Ovo područje moglo bi postati grobnica svih nas, ne pokažete li dovoljnu odlučnost. Kraj citata. Najzad, optuženi se nije toliko brinuo za kvalitetu svojih podređenih koliko nam on to želi sugerirati. Obrana je, na primjer, jedinicu Žuti opisala kao mafijaže, jedinica brigade HVO-a Frankopan iz Guče Gore. A ipak, optuženi je 4. srpnja 1993. imenovao komandanta te jedinice zamjenikom za aktivne snage operativne zone Središnje Bosne. Ista vojna policija koja je, prema izjavama generala Blaškića, počinila zločine u Ahmićima u travnju 1993. bit će korištena za napad na Grbavicu u rujnu iste godine. Kako je dakle funkcionirao taj zapovjedni lanac? Kako bi pokazala da optuženi nije imao na raspolaganju komunikacijska sredstva koja bi mu omogućila da osigura pravilno funkcioniranje zapovjednog lanca, obrana se naročito pozivala na izoliranost optuženog u njegovom glavnom stožeru u Vitezu i na nedostatak kvalificiranog časničkog kadra kojim je raspolagao. Riječ je spremno uvažiti da je general Blaškić mogao naići na poteškoće u komunikaciji, barem na oko. Naprimjer, brojni dokumenti sadrže zahtjeve za pratnju koje je general Blaškić uputio UNPROFOR-u radi putovanja, na primjer, iz Viteza u Kiseljak. No, vijeće pred sobom ima i više dokaza nego što bi bilo potrebno da se konstatira da je zapovjedni lanac funkcionirao na zadovoljavajući način. General Blaškić se uostalom nije žalio na nedostatak komunikacija sa nadređenima, nego sa podređenima. No, te teškoće uostalom nisu bile ni izdaleka onolike kako to tvrdi optuženi. Vijeću je poznato da su u Vitez slijetali helikopteri. Vijeće može prihvatiti da je bilo relativno malo radio opreme, ali nije točno da su sve telefonske linije bile presječene. Uostalom, general Blaškić je usred sukoba mogao telefonirati direktno zapovjedniku neprijateljskih snaga. Više svjedoka potvrdilo je da su hrvatske vlasti imale kontrolu na telefonskim linijama u čitavoj regiji ili u dijelu regije. Imamo dokaza da su postojali i mobilni telefoni. Analiza pismenih dokumenata naročito je poučna u tom smislu. Zanimljivo je primijetiti izvjesne razlike u istom dokumentu, ovisno o tome da li ga je predočila optužba ili obrana. No to nije suštinsko pitanje. Suštinsko pitanje je nevjerovatna količina zapovjedi i izvještaja, sudeći barem po registarskim brojevima kojim je vijeće dalo, koje je general Blaškić primio, odnosno izdao. A sve je to veoma dobro funkcioniralo. Vraćam se na događaj u Kiseljaku za primjer. General Blaškić je rekao da komunikacije nisu dobro funkcionirale, a ipak, dana 17. travnja u 9 sati i 10 minuta, optuženi traži od brigade Ban Jelačić u Kiseljaku da se pripremi i da mu dostavi izvještaj prije 11.30. Izvještaj prima 17. travnja u 23 sata i 45 minuta. General Blaškić izdaje zapovjed za napad koji ima početi 18. travnja u 5.30 sati i koji zaista tada i počinje. Kronologija događaja također potvrđuje organiziranu narav napada, i to sama po sebi, a isto tako i činjenicom da optuženi, nakon što je po vlastitom priznanju saznao za zločine, ne poduzima nikakve mjere.
Uzmimo razdoblje između travnja i kolovoza 1993. godine. 15. travnja general Blaškić je u Vitezu i izdaje zapovjedi o kojima je bilo već riječi. 16. travnja u 1.30 ujutro izdaje ono što naziva pripremnom borbenom zapovjedi. 16. travnja u 5.30 počinje djelovati artiljerija HVO-a i to u Vitezu, Starom Vitezu, Ahmićima, Šantićima, Pirićima i Nadiocima. Neposredno nakon tog granatiranja slijede napadi pješadije. Ujutro 16. travnja snage pod zapovjedništvom optuženog napadaju u općini Busovača u smjeru Jelinka, Merdana i Putiša. 17. travnja napadi se nastavljaju, a general Blaškić priprema napade u općini Kiseljak. Već u prvim satima 18. travnja artiljerija je ponovno aktivna, zatim po već utvrđenoj shemi slijede napadi pješadije i to ovaj put na Svinjarevo, Gomionicu, Višnjicu itd. U cilju slamanja otpora muslimana u Starom Vitezu, 18. travnja eksplodira jedan kamion natovaren stotinama kilograma eksploziva. A 18. travnja isto tako slijedi napad na Donju Večerisku, a 20. travnja na selo Gačice. Oko 20. travnja general Blaškić ima kontrolu nad situacijom. Treba učvrstiti svoju obranu, pa koristi, odnosno koristit će, zatočenike muslimane za kopanje rovova, naročito na liniji fronta. Južni dio općine Kiseljak predstavlja nešto osjetljivije područje, jer uzmimo da pojednostavnimo stvari, da su se general Blaškić i njegove snage nalazile na zapadu, srpske snage na istoku, a muslimanske na sjeveru i na jugu. Optuženi dakle pokreće novu ofanzivu u lipnju, ponovo po istom obrascu. Artiljerija za kojom slijedi pješadija, ovaj put su žrtve zlodjela njegove vojske sela Grahovci, Han Ploča i Tulica. I što general Blaškić čini nakon što sazna da su počinjeni zločini? Ništa. Ovdje se neću zadržavati na njegovoj tvrdnji da nije ništa znao o Ahmićima dok mu pukovnik Stuart časnik Umprofora nije pisao kako bi ga obavijestio o strahotama koje ustanovio i od njega zatražio istragu. Ali što je učinio general Blaškić? Nema nikakve ozbiljne istrage. Samo jedna izjava prema kojoj su zločine navodno počinile infiltrirane srpske snage ili pak sami muslimani. A kakav to element, kada svjedoči u svoju obranu, podastire optuženi pred vijeće kada optužuje vojnu policiju, a pogotovo džokere? On propušta reći da zapovjednik džokera, a upravo njih optužuje, njihov zapovjednik, dakle Vladimir Šantić, ima ured u hotelu Vitez, u njegovom glavnom stožeru. Tvrdi međutim da je zatražio istragu odmah nakon 24. travnja, no u stvarnosti, kako su to potvrdili svjedoci, general Blaškić je to učinio najranije 8. svibnja. Te govori o, citiram njegovu zapovjed, pisanu zapovjed od 10. svibnja, citat, govori o glasinama koje kruže u javnosti o događajima u Ahmićima, kraj citata. Optužen je zatim objasnio da se ništa nije dogodilo, da je zahtjev ponovio, te da je izvještaj koji mu je dostavila sigurnosno obavještajna služba bio nepotpun. Pa ipak, ponovni će izvještaj zatražiti tek 17. kolovoza 1993. i na kraju će dobiti odgovor da su informacije proslijeđene u Mostar. I s tim se general Blaškić zadovoljio. Jer čak i u razdoblju od lipnja do listopada 1993. godine, kada postaje zamjenik načelnika stožera HVO-a, nadležan upravo za istraživanje ratnih zločina, ne poduzima nikakav značajan korak. Na kraju krajeva, nijedan vojnik HVO-a, vojne policije, džokera ili bilo koje druge jedinice nikada nije kažnjen za masakr u Ahmićima. Povezat ću taj stav s jednim prilično jednostavnim elementom. U jeku sukoba 16. travnja, istog dana kada su napadnuti Ahmići, general Blaškić upućuje prosvjed Umproforu zato što je jedno oklopno vozilo Ujedinjenih naroda srušilo ogradu jedne crkve. Da vidimo sada da li je ovdje riječ o rasprostranjenom ili sistematskom napadu na muslimansko civilno stanovništvo. Dokazi izvedeni pred vijećem, kako od strane optužbe, tako od strane obrane, pokazuju da je general Blaškić naredio napade i radnje koje će rezultirati zločinima za koje je odgovoran i da je slijedio logiku progona muslimanskog stanovništva. Postoji kao prvo politička volja,
a zatim i politika diskriminacije. Prvo nekoliko riječi o političkoj volji. Prikladno je kao prvo podsjetiti da HVO nije samo vojna struktura, on je također i civilna struktura koja kao takva donosi odluke koje se tiču organizacije života u gradu. Uzmimo primjer kiseljaka. Općinski krizni štab odlučuje 25. lipnja da će se, citiram, izvršni odbor Skupštine općine Kiseljak od sada zvati Hrvatsko vijeće obrane HVO Kiseljak. Kraj citata. Isti krizni štab je 25. svibnja ukinuo žiro račun teritorijalne obrane i naredio da se otvori žiro račun za HVO Kiseljak. Prihvativši dužnosti zapovjednika HVO-a za obranu Kiseljaka, ali naročito dužnosti zapovjednika HVO-a za čitavu operativnu zonu Središnja Bosna, te isto tako prihvativši vršenje tih dužnosti, general Blaškić, dakle, savršeno dobro zna da okvir njegovog djelovanja nije i ne može biti striktno vojni. Ova isprepletenost vojnog i političkog odražava se u ultimatumima koje su u siječnju, odnosno u travnju 1993. godine, uputili Mate Boban i Dario Kordić. Njihove parole se ne zaustavljaju na zahtjevima da općine Vitez, Busovača i Kiseljak budu hrvatske. Oni također traže da muslimani polože svoje oružje. Uostalom, general Blaškić sudjeluje na brojnim javnim skupovima zajedno s političarima s osvjedočenim nacionalističkim vizijama. To potvrđuju brojne fotografije na kojima se često vidi da su ti političari nosili vojne uniforme. Dana 22. rujna 1992. na primjer, optuženi zajedno s Darijom Kordićem, Antom Valentom i Ignacom Koštromanom, sudjeluje u privremenom predsjedništvu na sastanku HVO-a općina Srednje Bosne, na kojem sudionici, između ostalog, traže osnivanje Hrvatske banke. General Blaškić je u stvari u stalnom kontaktu s političarima. Ostalom, Anto Valente ima svoj ured u hotelu Vitez, koji je, recimo to još jednom, glavni stožer optuženog. Na pregovorima, na primjer, s promatračkom misijom Europske zajednice ili Suproforom, general Blaškić je često u društvu Ignaca Koštromana. Jedan važan detalj, 25. svibnja 1993. optužen je zajedno s Antom Valentom napisao pismo pritužbe Umproforu u kojem kaže da Umprofor, promatračka misija Europske zajednice, UNHCR i Međunarodni crveni križ koriste previše muslimanskih prevoditelja. General Blaškić, dakle, savršeno dobro zna kakva je politika koja se provodi. A kakva je to politika? Ta politika očito diskriminatorna prema muslimanima. Zapravo, sve ono što je muslimansko treba dokinuti ili zamijeniti. Malo čas sam govorio o želji koju su iznijeli sudionici jednog sastanka kojim je supredsjedavao optuženi, a na kojem je zatraženo osnivanje Hrvatske banke. Zanimljivo je primijetiti da će muslimanska banka u Vitezu biti uništena u eksploziji dan uoči otvaranja Hrvatske banke u Vitezu. Muslimani su sistematski isključivani iz organa političkog života. Muslimanski vjerski objekti su uništeni ili u najmanju ruku oštećeni ili opljačkani, bez obzira jesu li posrijedi džamije čiji su minareti osobito metodički uništavani ili vjerski centri, pa čak i mjesta gdje se peru mrtvi prije pokapanja. Najzad, muslimanima je život učinjen nemogućim jer su im uništeni stambeni objekti. Vijeće naglašava da to uništavanje nije pitanje slučaja ili navodne vojne nužde. Muslimanske su kuće naime bile precizna meta jer, kako to pokazuju brojni dokumenti, obližnje hrvatske kuće su u gotovo većini slučajeva ostajale nedirnute. Vinost. Generale Balaškiću, sada ću vas zamoliti da ustanete. En définitive, général Blaškić. Napokon, generale Blaškiću, proglašavate se krivim što ste počinili sve zločine koji vam se stavljaju na teret, osim granatiranja grada Zenice. Krivi ste, generale Blaškiću, jer ste između 1. svibnja 1992. i 31. siječnja 1994. u općinama Vitez, Busovača i Kiseljak, a osobito u gradovima i selima Ahmići, Nadioci, Pirići, Šantići,
Očehnići, Vitez, Stari Vitez, Donja Večeriska, Gačice, Lončari, Grbavica, Behrići, Svinjarevo, Gomionica, Gromiljak, Polje Višnjica, Višnjica, Rotilj, Tulica i Han Ploča, Grahovci, naredili zločin protiv čovječnosti, odnosno progone civila bosanskih muslimana, i to sljedećim radnjama. Napadima na gradove i sela, lišavanjem života i teškim povredama tjelesnog integriteta, uništavanjem i pljačkom dobara, naročito institucija posvećenih religiji i obrazovanju, nečovječnim postupcima prema civilima, naročito uzimanjem civila za taoce i njihovim korištenjem kao ljudski štit, prisilnim premještanjem civila. Teste tim dijelima, budući da je riječ, kao što je već vijeće reklo, o međunarodnom oružanom sukobu, počinili sljedeće. Kršenje ratnog prava i običaja u smislu protuzakonitih napada na civile, zatim kršenje ratnog prava i običaja u smislu ubojstava, zatim teške povrede zabranjene člankom 2 statuta, a koje se tiču povreda ženevskih konvencija u smislu hotimičnog lišavanja života. Ja sada neću navoditi točke optužnice, to ćete naći u presudi. Zatim ubojstvima i teškim napadima na fizički ili tjelesni zdravstveni integritet osoba. Također ste krivi zbog teške povrede kada je u pitanju razaranje koje se može protumačiti kao kršenje ratnog prava i običaja, te razaranja imovine na rasprostraneni način, i to na način koji nije opravdan vojnom nuždom, te isto tako za pljačku javne ili privatne imovine. Također ste odgovorni za kršenje ratnog prava i običaja, i to za razaranje ili hotimično uništavanje institucija namijenjenih religiji ili obrazovanju. Također za čitav niz zločina koji su počinjeni pod vašim naređenjima, a koji se vezuju uz zatočavanje osoba koje su bile pod vašom kontrolom nakon borbi, zatim za okrutno postupanje, nečovječna djela, uzimanje civila za taoce, te korištenje ljudskih štitova. U svakom slučaju vi ste kao nadređena osoba u hijerarhijskom smislu propustili poduzeti potrebne i razumne mjere koje bi pomogle u sprječavanju izvršenja zločina, te ste propustili kazniti njihove počinitelje. Pri odmjeravanju kazne generale Blaškiću vijeće je imalo u vidu, kao što je to objašnjeno u presudi, sveukupne okolnosti koje se mogu smatrati otegotnim, odnosno olakotnim. U vrijeme događaja bili ste veoma mladi i bili ste odgovorni za operativnu zonu Središnja Bosna. Dokazi koji su izvedeni pred vijećem omogućavaju da se ocrta vaša uloga. Iz njih je također očigledno da ne trebate sami snositi odgovornost za počinjena zvjerstva. I to kažem ovo pred zastupnicima optužbe. Djela koja ste počinili, generale Blaškiću, izuzetno su teška. Ta ratna djelovanja provođena bez obzira na međunarodno humanitarno pravo, iz mržnje prema drugome, ta porušena sela, te zapaljene i uništene kuće i staje, ti ljudi prisiljeni da napuste svoje domove, ti izgubljeni, slomljeni životi, sve je to neprihvatljivo. Međunarodna zajednica ne smije trpjeti da budu počinjeni takvi zločini, bez obzira na to gdje su počinjeni, tko ih je počinio i iz kojih pobuda. Ako već mora biti oružanog sukoba, na onima je koji o njemu odlučuju, kao i na onima koji ga vode, da bdiju nad poštivanjem najelementarnijih pravila međunarodnog javnog prava. Na međunarodnim je sudištima, danas na ovom međunarodnom sudu, a sutra na stalnom međunarodnom krivičnom sudu, da kako dolikuje kazne sve one, a prije svega odgovorne na najvišoj razini koje prekrše ova načela. Ta ste načela, generalu Blaškiću, prekršili, vi to znate. I stoga vas vijeće osuđuje na kaznu zatvora od 45 godina. Naravno, u kaznu će se uračunati vrijeme koje je provedeno u pritvoru pred Međunarodnim sudom, dakle od 1. travnja 1996. godine, od dana vašeg dolaska u Haag. Rasprava se završava, vi možete sjesti. Molim vas, ustanite.